Dobro jutro. Pozdravljamo vas iz preuređenog Prima salona na Jankomiru. Prima Jankomir prostire se na gotovo 4000 kvadrata i uređen je po prodajnom konceptu 100% tvoje, kako bi svakom kupcu pružili jedinstveno iskustvo kupovine prilagođeno njegovim željama i potrebama. Novi salon namještaja Prima na Jankomiru u Zagrebu je otvoren. Realizirala ga je agencija Brigada zajedno sa kreativnim timom iz Prime kao personifikaciju prostornu ideje 100% tvoje, jer sam salon je zaista posvećen samo tebi. 100% tvoje je u prostoru koji je puno veći i prostraniji, a u isto vrijeme i vrlo intiman, raspoređen u vrlo logične i dinamične cjeline u kojima uz pomoć prodajnog osoblja je moguće pronaći onaj komad namještaja koji je zaista samo za tebe, samo za kupca koji želi da ima svoj jedinstveni komad namještaja. Uz pomoć prodajnog osoblja koje je posvećeno kupovini, cijelom prodajnom procesu, koji na kraju mora biti jedinstven jer svaki prostor koji opremamo za nas je naš prostor i mora biti samo naš, a da bi taj cijeli doživljaj bio još naglašeniji, u prostorima za 3D planiranje se može i dodatno personalizirati i prilagoditi cijela ponuda Prime. Možemo isprobati, dizajnirati i u 3D vizualizaciji provjeriti kako će zaista izgledati sve ono što smo zaželjeli i sanjali u stvarnom prostoru. U zonama kuhinja, sve kuhinje su vrlo jednostavno izložene i prilagođene samom prostoru. Kroz cijeli salon imamo i info točke na kojima u bilo kojem trenutku možemo dobiti pomoć, a lagane pregrade poput laganih zavjesa dijele prostor primjerice spavanja od ostatka salona, jer spavanje kao jedan intiman dio našeg stana, također i u ovako velikom salonu je zapravo jedan intiman, ugodan prostor u kojem možda i uspijemo zaspati ako dovoljno uživamo u probavanju kreveta. Danas obilježavamo još jednu primamljivu srijedu u svim Prima salonima i na web shopu. Očekuje vas 50% uštede na dječje sobe, do 40% uštede na spavaće sobe, te 30% na kupaonice. Proslavite s nama otvorenje novog Prima salona na Jankomiru, jer atraktivnim uštedama častimo cijelu Hrvatsku. Požurite u sve Prima salone do 19. lipnja, jer vas očekuje do 60% uštede na sav namještaj, te 20% na dekoracije za dom. Vidimo se u Primi.